Na plenumu klubova treće Hrvatske nogometne lige Istok, domaćin mu je bio novi trećeligaš Bedem iz Ivankova, utvrđen je raspored natjecanja u sezoni 2016-2017, čiji je početak zakazan posljednjeg kolovoškog vikenda, točnije u subotu 27. kolovoza. Vukovarsko-srijemska županija i ove će sezone u trećeligaškom društvu imati dva predstavnika. Uz Vukovar 1991, koji je već stabilan trećeligaš, tu je i već spomenuti Bedem, povratnik u treću ligu nakon stanovitog izbivanja. Vukovarci će novu sezonu otvoriti gostovanjem u Slavonskom Brodu kod Marsonije, a Ivankovčani na travnjaku svoga Graca dočekuju Slaviju iz Pleternice.